Posljednje pripreme za ulazak u Elitu 8, Maja Marinković rešila sve da podeli sa fanovima, oni jedva dočekali. Maja Marinković je napokon prekinula tišinu. Popularna starleta i bivša učesnica poznatog realitija Elita 7, Maja Marinković, iznenadila je svoje pratioce na društvenim mrežama kada je objavila fotografije iz frizerskog salona, otkrivajući svoju potpuno novu frizuru. Nakon što je godinama nosila dugu crnu kosu, odlučila se na drastičnu promjenu i skratila je svoju kosu, što je izazvalo veliku pažnju javnosti. Uzbuđena zbog ove promjene, bivša reality učesnica je podelila fotografije na kojima pozira sa svojim novim imidžom, ističući kako se osjeća osveženo i samouvjereno sa svojom novom frizurom. Mnogi od njenih fanova su izrazili oduševljenje novim izgledom i pohvalili ovaj njen potez. Međutim, to nije sve. Maja je posjetila i svoju doktorku, koja joj je pomogla da osveži lice, a to je njene fanove navelo na razmišljanje da Maja uskoro ulazi u Elitu 8 i da je pre toga odlučila da ode na remont. Na pitanje da li je istina da je obnovila vezu sa Filipom Carem, Maja je jasno demantovala takve spekulacije. Svašta se nešto pisalo. To nije istina. Umorila sam se od toga, rekla je Maja i istakla da trenutno nema kontakt sa Filipom.